Novo u Banja Luci, mesnice kod Želje. Mjesto gdje u svako doba dana možete kupiti kvalitetno svježe meso, teletinu, junetinu, jagnjetinu, prasetinu, svinjetinu, kao i druge vrste mesa i to iz vlastite proizvodnje. I to nije sve. U ovim mesnicama možete poručiti punjene pileće batake, rolovano carsko meso i kompletan roštilj po vašoj želji. U mesnicama kod Želje po povoljnim cijenama vrše uslugu pečenja jagnjadi i prasadi. Posjetite mesnice kod Želje i uvjerite se u kvalitet ponude, povoljne cijene i ljubaznu uslugu. Mesnice se nalaze u ulici Stepe Stepanovića 149, u bivšoj ulici Danka Mitrova i na gradskoj tržnici u Banja Luci. Ovdje vas uvijek očekuju i prijatna iznenađenja. Ne zaboravite, mesnice kod Želje, pravo mjesto za pravo meso. Ja sam Željo. Ovo su moje mesnice. Domaće je domaće.